predsjednika u taj rat, evo, što kažete da? Odluka predsjednika Republike očekivana je u skladu sa njegovim dosadašnjim stavovima o ovoj temi, a ono što je važnije, to su i stavovi velike većine hrvatskih građana. Prema tome, naš stav je po tom pitanju jednak kao što je bio 2022. Je li treba on taj svoj stav iznijeti na samitu? Na kojem samitu? Kad je samit NATO, ovo prošlo ljeto, kad je donesena ta deklaracija na temelju koje jeste ta... Postupak slanja vojnika u inozemstvo je postupak koji je definiran Ustavom, prema tome on se očitovao na prijedlog Vlade Republike Hrvatske. Dobro, iz njegovog priopćenja nije baš jasno da se zapravo ne radi o slanju vojnika u Ukrajinu, nego u Njemačku. Mijenja li to situaciju? Dakle, radi se o onome što smo već imali 2022. i predsjednik je ocijenio da je i ta vrsta sudjelovanja u obuci također sudjelovanje u tom sukobu. I ostao je na tragu politike koje je zastupao od 2022. godine. Dobro, smatrate li vi kao predsjednik odbora za obranu da je sudjelovanje u toj vrsti obuke sudjelovanje u sukobu kao što tvrdi predsjednik? Kada, ako vlada uputi prijedlog odluke u Hrvatski sabor, odbor za obranu će o tome zauzeti stav, a onda će glasati i plenarna sjednica. Kao što sam rekao, stav predsjednika Republike je na tragu onoga što je govorio 2022. a ni 2022. mi nismo podržali prijedlog odluke koji je tada bio i od tada se naš stav nije promijenio. Mislite li da će u konačnici doći taj prijedlog u Sabor, odnosno da će ga vladajući slati? To je prvenstveno pitanje za njih. Dakle, kada za neku odluku treba dvotrećinska većina, ako im je stalo da odluka prođe, onda se konzultiraju s opozicijom. Imate recentni primjer izbora ustavnih sudaca. Iz njihovih poteza vidjet ćemo je li im stalo da odluka prođe ili samo žele i od toga napraviti političku temu. Indikativno bi bilo da upute prijedlog za koji znaju da neće proći, jer znamo da premijer baš ne voli gubiti. A s druge strane, ne očekujem da nas pozovu na konzultacije za ovu temu. Je li ovo povezano s predsjedničkom kampanjom, odnosno kampanjom za predsjedničke izbore? Pa, tema o kojoj govorimo je bila već adresirana u kritike koje je premijer upućivao predsjedniku Republike. A što se tiče kampanje za predsjedničke izbore, obzirom da je najveći oponent HDZ-u i vladi gospodin Primorac, jer nijednu njihovu ideju u ovlastima predsjednika Republike nije podržao, onda tu logičnih trenutnih objašnjenja za njihovo ponašanje nema, pa ja logiku neću ni tražiti. Znači, ne mislite da je predsjednik trebao ranije reagirati? Predsjednik, kao što sam rekao, dakle, ovo je postupak koji je propisan Ustavom, traži se mišljenje predsjednika Republike na konkretan akt, on je uskratio pozitivno mišljenje i po Ustavu takva odluka u Hrvatskom saboru mora dobiti dvotrećinsku većinu da bi prošla. Preostalih 12 odluka je dobilo pozitivno mišljenje i za te odluke treba 76 glasova, a mislim da ćemo i za tih 12 odluka i mi glasati. Je li se mogu pitati nešto nevezano za ovo, riječ je o saborskom zastupniku Kajtaziju. Već tjedan dana se priča o tome da je navodno bio nasilan, on kaže da nije. Kako ste vi to, vjerujete njemu? A nije tu stvar povjerenja i nepovjerenja, dakle, vidio sam da je ministar unutarnjih poslova rekao da je DORH naložio policiji da obavi izvide i onda će oni ispitati svjedoke i u tom slučaju će se donijeti meritorna državno-odvjetnička odluka. Nakon toga ćemo znati više, ali što se tiče političkih posljedica ne očekujem da će u skoro vrijeme one biti za zastupnika, za vladajuću većinu.